Kada krenete prema naseljima u mjesnoj zajednici Breške nadomak Tuzle, prvo što ćete uočiti su odroni zemlje koji se šire i sužavaju cestu. Od 2014. čekaju na sanaciju. Vozači teretnih vozila se ne usuđuju voziti, gradski prijevoz posljednjih godina ne saobraća, a mještani strahuju za sigurnost. Prošli mjesec smo mi više zahtjeva poslali nadležnim službama. Nismo dobili nikakav odgovor. Ja sam bio član savjeta u dva navrata, čini mi se dva mandata. Zahtjeva je upućeno bezbroj. Mislim, i u moje vrijeme sam ja radio i sad smo evo sa gospodinom Ibrahimom. Obećanja jesu, bit će, nema para, nije prošao tender i tako dalje. I to se eto od tada do današnjeg dana prolongira. Mještani strahuju od dana kada će biti potpuno odsječeni od grada. Prošle godine gradio sam kuću zbog oštećenja kolovoza. Sav materijal i kamioni morali su dolaziti obilaznim putem, što je izazivalo dodatne troškove s moje strane. Gradski vodovod nikad nisu imali, pa se snalaze kako mogu, zbog čega se u pitanje dovodi opstanak ambulante, a zbog oštećenja puta ostali su i bez javnog prevoza, što majci Željki dodatno stvara brigu pred početak nastave. Svi mi imamo obaveze, idemo, mi imamo svoj termin za posao, plaćamo porez državi koja nama za uzvrat ništa nije dala. Dijete kako će ići u vrtić, to je pitanje, to jest u školu, sad u vrtić se još nalazimo, a to ja ne znam, mislim, zašto nijednu trunku nama nisu dali da opstanemo ovdje. Znači, jednostavno mi se trebamo svi seliti, krenuti ka Tuzli. Zbog uklanjanja mosta nakon oštećenja u klizištu i nepostavljanja novog, Zoran godinama nema ni pristup imanju. Čak smo pisali civilnoj zaštiti, obraćala se mjesnoj zajednici u Doknju, ali nismo dobili nikakav odgovor. Službu civilne zaštite smo i mi kontaktirali. Šef Slavko Stjepić nam u telefonskom razgovoru kaže da su geolozi bili na terenu i u ovoj godini su u planu određene intervencije u toj mjesnoj zajednici. Ili će mještani ponovo dočekati predizborna obećanja dok broje one koji odlaze u potrasi za životom dostojnog čovjeka.